Ante Madunić, za kojim je raspisana međunarodna tjeralica, a koji je nedavno postao državljanin naše zemlje, mogao bi uskoro biti izručen susjednoj Hrvatskoj. Zatražena je provjera dokumentacije koju je dostavio državljanstvo, će mu vjerojatno tako biti oduzeto. Ostane li bez državljanstva Bosne i Hercegovine, Madunić može biti izručen Hrvatskoj. Za Antom Madunićem, bivšim hrvatskim konzulom u Švicarskoj, u susjednoj Hrvatskoj raspisana je potjernica zbog prevara. Osuđen je na godinu dana zatvora i kaznu je trebao početi služiti u junu ove godine. Nije se pojavio, pobjegao je u Bosnu i Hercegovinu i u julu postao državljanin naše zemlje. Državljanstvo je dobio u rekordnom roku za manje od mjesec dana. Priložio je potvrdu o nekažnjavanju koju je dobio od Općinskog suda u Imotskom, a ne od jedine nadležne institucije Hrvatskog ministarstva pravde. I ona je u našoj zemlji bila valjana. U vezi sa prijemom u državljanstvo BiH Ante Madunića obavještavamo vas da je Madunić u trenutku prijema imao svu dokumentaciju potrebnu za upis i nije bilo prepreka za sticanje državljanstva Bosne i Hercegovine. Prepreke su postojale, ali nisu otkrivene na vrijeme, pa su iz Ministarstva civilnih poslova Bosne i Hercegovine, a posredstvom Ministarstva pravde, zatražili provjeru Madunićevih dokumenata. Ukoliko se utvrdi da su dokumenti falsifikovani ili nelegalni, bit će pokrenut postupak oduzimanja državljanstva. Zakon predviđa da se postupak oduzimanja državljanstva može pokrenuti i ukoliko je podnosilac zahtjeva prećutao neku od činjenica relevantnih za prijem u državljanstvo. Nakon toga Madunić se može izručiti Hrvatskoj. Međutim, zvanični zahtjev za to izručenje naša zemlja nije dobila. Ako pomenuto lice ima državljanstvo Bosne i Hercegovine, jedina mogućnost jeste preuzimanje krivičnog gonjenja, znači priznavanje sudskih presuda iz Republike Hrvatske u Bosni i Hercegovini. Sa druge strane, ako se ispostavi ali da to državljanstvo nije validno, kako vi kažete, jedina mogućnost jeste primjena ugovora o izručenju. Anti Maduniću državljanstvo je odobreno po hitnom postupku i sada je savjetnik u klubu dizača utega u Kreševu. O njegovim kriminalnim radnjama čini se niti jedna institucija u našoj zemlji nije znala ništa. U Hrvatskoj je osuđen jer je prevario porodicu Kuzi kojoj je uzeo 140.000 eura za stan, a kaznenu prijavu protiv njega nedavno je podnijelo još 10 Spličana koji su od njegove firme Virgula 2009. godine kupili stanove.